Pozdrav dragi moji pratitelji YouTube kanala Artemisija, a za sve vas koji ste možda prvi puta na ovom kanalu, dobrodošli. Moje ime je Sandra, ja sam pripovjedačica i ovdje dijelim kratke, mudre, inspirativne, motivacijske priče iz raznih dijelova svijeta za mlade i za odrasle. Ako volite priče, u njima pronalazite mir i odgovore koji su vam potrebni, onda je ovo svakako kanal za vas. Pozivam vas da se pretplatite. Gumb za pretplatu nalazi se ispod svakog videa. Ne košta ništa, jedan klik vama, meni podrška, a vama uvijek nove, svježe priče koje za vas pripremam s ljubavlju. Tako da, dole gumbić i pretplati se na mudrost. A danas nešto malo sam tu radila, na jednom novom malom projektu radim i nekako nešto sam tražila i pronađem jednu priču koja mi se nekako baš uklapa u današnju atmosferu vezano za naše stalno čitanje vijesti i tu uznemirenost koju vijesti donose. Priča se zove Što je mudrost. Našla sam ju u svom računalu, vjerojatno kada sam čitala knjigu Krava koja je plakala, pa sam si ju evo spremila i tako da danas neću pripovijedati kako to inače radim, već ću priču vama pročitati. Udobno se smjestite, možete si skuhati kavicu, evo ja sam si tu pripremila kavu, uživam malo u pričama, vrijeme je za onaj tihi rad iza pozornice, tako da baš malo uživam u tome, u tom miru i čistom bivanju mene i priča. Evo, ova priča se zove Što je mudrost, pa poslušajte. Dok sam još bio student, većinu bih ljetnih praznika proveo hodajući i kampirajući po gorskim predjelima Škotske. Uživao sam u osami, ljepoti i miru škotskih planina. Jednog nezaboravnog popodneva šetao sam s noge na nogu pored mora uskom cestom koja je vijugala uvalama i rtovima dalekog sjevera. Toplo, blistavo sunce obasjavalo je svu iznimnu ljepotu koja me okruživala. Močvarno tlo pružalo se u beskraj s purpurnom travom u svježem zelenilu proljeća, stijene su nalikovale na katedrale koje su se uzdizale nad uzburkanim morem. More je bilo tamno plavo, s razasutim vilinskim zrakama svjetla koje su se ljeskale i blistale na njegovoj površini. Zelene i smeđe hridi kao da su plovile na valovima daleko u sumaglici horizonta. Čak su i galebovi i čigre klizili i plovili euforično, siguran sam. Bila je to priroda u svojoj ljepoti, u jednom od najljepših krajolika kugle zemaljske. Bio sam radostan, bezbrižan, omamljen prirodom. Napredovao sam unatoč teškom ruksaku kad sam ispred sebe ugledao mali automobil parkiran uz jednu stijenu. Odmah sam pomislio da je njegov vozač bio očaran ljepotom tamošnje prirode i da je zastao popiti svoju ambroziju. Kad sam se približio automobilu, razočarao sam se. Srednjovječni čovjek čitao je novine. Novine su bile tako velike da su zaklonile svu ljepotu krajolika. Umjesto da gleda more i stijene i hridi i zelenilo, sve ono što je vidio bili su ratovi, politika, skandali i sport. Novine su bile široke, ali vrlo tanke. Svega nekoliko milimetara s druge strane crnog, turobnog novinskog tiska ležala je čista priroda, obojana duginim bojama. Razmišljao sam o tome da uzmem škare iz ruksaka i izrežem malu rupu u novinama, tako da vidi što je s druge strane članka o gospodarstvu. Ali bio je to veliki kosmati Škot, a ja samo pothranjeni student. Ostavio sam ga da čita o svijetu, dok sam ja u njemu plesao. Naši umovi su uglavnom zaokupljeni sličnim stvarima koje pune novine, ratovima, u našim vezama,
politikom u obitelji, na poslu, osobnim skandalima i sportom čulnih užitaka. Ako ne znamo kako odložiti novine u svojoj glavi, u svome umu, s vremena na vrijeme, ako je to ono čime smo neprestano zaokupljeni, ako je to sve što znamo, onda nikada nećemo osjetiti neoskvrnjenu radost i mir prirode. Nikada nećemo upoznati mudrost. Evo, dragi moji, ova kratka priča neka bude svima nama podsjetnik da malo smanjimo naš boravak pred ekranima, jer evo ove novine vjerojatno bi danas bile zamijenjene našim mobitelima i listanje po portalima ili tabletima, tako da se odmaknemo od ekrana, da se odmaknemo od svih onih vijesti za koje mislimo da su toliko istinite i toliko važne, a u biti važno ono što je tu sada, ovo s čime smo sada okruženi u ovom sadašnjem trenutku. Tako da vam želim mudrosti i zdravlja i da plešete u svijetu koji je oko vas, kako je rekao ovaj student. Do sljedećeg videa pozdravlja vas vaša bajko pričalica Sandra. Bok!